Aktualno čelništvo Hrvatske poljoprivredne komore o članstvu u zajednici europskih poljoprivrednika govori tijekom cijele protekle i ove godine. Koliko su to hrvatski seljaci spoznali, drugo je pitanje, no o članstvu Hrvatske komore jednoglasno je i pozitivno odlučeno u Briselu. Time smo, ističe predsjednik Hrvatske poljoprivredne komore Matija Brlošić, dobili priliku sudjelovati u donošenju važnih odluka, ali i biti na izvoru informacija. Dobit ćemo apsolutno sve informacije, sve ono što se događa u vezi poljoprivrede u Europi. U tom udruženju se doslovce rade prijedlozi svih zakona koji u većini slučajeva što na prijedlog daje COPA-COGECA, Europski parlament i usvoji. Dakle, jedan od značajnih kreatora su poljoprivredne politike Europske unije. Stalno sudjeluju u rad tijelima Europske komisije, imaju jedno razgovore sa Europskim povjerenikom za poljoprivredu, dakle jedna institucija koja o poljoprivredi sve zna i koja i može mijenjati i predlagati promjenu poljoprivredne politike Europske unije. Osim o hrvatskom članstvu u poljoprivrednoj komori, ovih dana aktivno se razgovara o programu zaštite životinja. Cilj mu je u suradnji s Ministarstvom poljoprivrede otkloniti niz nelogičnosti u području veterinarstva i to u stočarskoj proizvodnji, posebice u govedarstvu i svinjogojstvu. Definitivno nekih naređenih mjera od strane veterinarstva koje po našem mišljenju su možda i precijenjene i neke mjere u Hrvatskoj koliko smo sad vidjeli u Europi, dakle neko cijepljenje ili neka mjera koja je vezana unutar godine, kod nas, na primjer, kod konja vrijedi 2 do 3 mjeseca i ukazali smo na takve probleme i evo upravo razgovaramo sa odjelom veterinarstva pri Ministarstvu poljoprivrede da se to promijeni. Također s otkupljivačima i prerađivačima razgovara se o kodeksu za otkup žitarica. Trenutno se otkupljuje prema pravilniku starom nekoliko godina. Cilj je donijeti novi i pravedniji. Mi smo predložili jedan austrijski model, dobili smo podatke i evo, komora zastupa da se otprilike tržište žitarica uredi kao što to imaju Austrijanci uz neke minimalne možda izmjene ili ipak specifičnost Austrije i nas malo se ipak razlikuje. Trenutno u prijedlogu su da bi pšenica se bila svrstala u 4 grupe, prva klasa, druga i treća klasa i ona stočna pšenica, s time što bi se uzimalo kao referentno, to su proteini i hektolitar i primjese. Evo, trenutno vodimo borbu oko primjesa, koliko će one iznositi. Žito zajednica traži 2%, u Europi taj postotak ide i do 7,5. Realno ističu u komori da ćemo se zbog nešto veće rodnosti naći negdje na pola puta. No ono što tu također u komori žele konačno razriješiti, 5 ili 10%, bijela primjesa mora će biti plaćena. Ukoliko se uskoro i dogovore oko svih detalja kodeksa, na snagu će tek od žetve 2015. dok će ovogodišnja po starim pravilima.